Naš gost redoviti je profesor svjetske povijesti 20. stoljeća na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu i voditelj poslije diplomskog studija diplomacija koji je Zagrebačko sveučilište pokrenulo u suradnji s Ministarstvom vanjskih i europskih poslova. Autor je više nagrađivanih publicističkih dijela i jedan od najboljih naših poznavatelja povijesti međunarodnih političkih odnosa. Vrtko Jakovina, čovjeke koji razumije kako je svijet funkcionirao jučer i kako funkcionira danas. Složene međunarodne odnose koje obilježavaju rat u Ukrajini i najnovija eskalacija sukoba na Bliskom istoku, Jakovina će u ovom razgovoru približiti i našim gledateljima i gledateljicama. Gospodine Jakovina, naročita mi je čast ugostiti vas u našem studiju. Hvala vam što ste došli. Hvala. E... Otvorit ćemo ovaj razgovor naslovom jedne vaše knjige ove koja je izišla u svibnju, dakle, svijet bez katarze, trenutna događanja u svijetu su baš takva kao da svijet nije prošao katarzu. Ali najprije imam za vas pitanje koje se tiče hrvatskog društva i naših ljudi koji su, koji ne sudjeluju u javnom životu nego sudjeluju na društvenim mrežama i slično. Koliko ljudi u Hrvatskoj uopće zanima ono što se događa vani. Naime, ja imam osjećaj da se u posljednjih desetak, dvadeset godina Hrvate, hrvatske građane nekako sputavalo da razmišljaju u okvirima širim od Hrvatske. Kad smo radili reportaže iz svijeta, uvijek bi tražili Hrvata, ako nema Hrvata, nema reportaže. Dakle, jesmo li dresirani da nas zanima samo ovaj naš uski krug? Da, mislim da nažalost da, ja, ja pošto se ja bavim svijetom, ne samo što me zanima što se događa u svijetu, nego zato što sam povjesničar svjetske povijesti ili se bavim globalnim odnosima. Međutim, znate kad je nastala disciplina globalne povijesti, onda je, ona se razvija u drugoj polovici 20. stoljeća kada je čovječanstvo postalo svjesno da se događaju u jednom dijelu svijeta nužno reflektiraju na najizravniji način u, u brojnim drugim pa i u našem dijelu svijeta, bilo to u Njemačkoj ili bilo to kod nas ili negdje drugdje, kada se ta disciplina počela na taj način razvijati. To ne znači da prije ljudi nisu shvaćali da postoji svijet i izvan njihovoga prostora i da je možda nešto važno što se događa drugdje, ali taj, ta opća povezanost da se zbivanje u singapuru može reflektirati na zbivanje u, na svojem poluotoku ili sinaju odnosno svojem kanalu to je fenomen relativno novi u isto vrijeme smo se mi znali uvući u, u naše granice i to zapravo ako hoćete vidite na tisuću i jedno mjesto vidite i ako usporedite veliku priču o tome da Hrvatska nije balkanska zemlja i da Hrvatska ne bi trebala imati ništa sa jugoistočnom Europom, da bi se trebala orijentirati na srednju Europu, a onda opet o srednjoj Europi nitko pa uključujući ti koji to zagovaraju zapravo ne mogu ponuditi nikakvo tumačenje niti objašnjenje dakle ne, ne znamo uh, što se događa zapravo u slovačkoj ne znamo što se događa čak niti u austriji na političkoj sceni dakle to nisu imena ili njihovi političari nisu imena koja bi bila svakodnevna uobičajena koja bi bila prepoznata ono na čovjekom na ulici mi se jesmo zatvorili jako u sebe uh, a ovaj uh, fenomen da vi tražite isključivo našega nekoga ili isključivo stradalog našega ili da je to fokus čitave e, povijesti, mislim to je konačno e, dakle, to je posebni tip jedan e, uvlačenja u, u, u provinciju. E, konačno, sasvim nedavno e, smo imali naše odeće diplomate koji su rekli da je cilj e, Hrvatske u odnosima sa Srbijom briga za hrvatsku manjinu ili da je položaj hrvatske manjine osnovna briga. To je zate, dosta nevjerojatno. Mislim da to djeluje također na javnost. Briga Hrvatske bi, ako već Hrvatska brine o vlasti toj zemlji, briga bi morala biti da, ne znam, naša jedina industrijska grana, a to je turizam, ima sigurno okružje, da se ne dogodi nikakav sukob, niti na Kosovu, niti u Crnoj Gori, niti u Bosni i tako dalje. A na sve to utječe primjerice Srbija. Dakle, u tome smislu bismo mi trebali voditi uh, brigu ili uh, to bi trebao biti fokus naše politike uh, uh, primjerice sa Beogradom, uh, a ne sve svesti na pitanje uh, primjerice Hrvata u, na sjeveru Vojvodine. I to je uh, dakle već desetljećima mi se ponašamo na taj način i stvorili smo jedan niz uh, ljudi koji, koji zapravo ne samo da odbijaju uh, shvaćati vezu između prevrata u nigeru ili e, gubitka francuskog utjecaja u e, sjevernoj africi na nas u europi nego su zapravo zainteresirani i za manje nego što su granice hrvatske i za manje nego što su hrvati gdje žive stanje opće informiranosti također je ovaj rekao bih katastrofalno vi ste mi ranije dok smo pripremali ovaj razgovor govorili o jednom slučaju Slučaju gdje ste predavali o stvarima o jednom novinskom tekstu gdje se spominje cijeli niz imena koja studenti nikad nisu čuli, a to su imena koja mi podrazumijevamo kao neko opće mjesto bilo iz kulture iz. Da, ovaj. Ja znate mnoge stvari već o nekim sam imenima govorio ovaj. Ja mnoge od tih točaka ili, ili, imena ili fenomena govorim već dugo jer ih pratim iz semestra u semestar. Dakle, pratim ih sa svakom generacijom jer kad primjerice predajemo mađarskim zbivanjima 1956. godine, onda jedan od tada novinskih kasnije knjiže ili tekstova iz knjige od Dobrice Čosića o rušenju Staljinovog spomenika, o odlasku Imre Nađa u Jugoslavensku ambasadu i ono što je Đorđe Zalmanović pisao ovdje, ja pratim da li nešto više rezonira, da li nešto mlađim generacijama znači vjesnik, ali znate, u zemlji nacionalizma kakva je Hrvatska, bi čovjek mogao možda pretpostaviti da bi Dobrisa Čosić mogao nešto značiti. Međutim, on nema baš nikakvo značenje On mlađim generacijama povjesničara treće godine, kad ja to uvodim, već godinama mogu reći, apsolutno ne znači ništa. Oni nikada nisu čuli. Međutim, nisu čuli niti za Branka Čopića. Bez obzira što možda mogu nekad čuti za Ježevu kućicu, ali Branko Čopić kao ime u principu ne znači ništa, ali ne znači ni Miljenko Jergović. Što je nisu čuli za njih. Dakle... dakle, najčešće iz te grupe ako imate jednoga koji bi mogao donekle probati e, nešto, trasirati gdje, gdje bi se moglo tražiti odgovor, u principu nisu čuli nikad. Zaista je, je zastrašujuće da je jedan od najvećih suvremenih pisaca hrvatskih je potpuna nepoznanica na filozofskom fakultetu na povijesti. Ali dobro, tak, takav svijet živimo Hajde da sad zakoračimo u taj e, svijet bez katarze gospodine... Jakovina, vi ste stručnjak za 20. vijek. Zanima me, mislite li da ulazimo u novi hladni rat i kako bi taj novi hladni rat, ako je to slučaj, mogao izgledati? E, ne mislim da ulazimo u novi hladni rat, ali mislim da ulazimo u novu epohu svjetske povijesti. Dakle, ona neće biti, i već neko vrijeme nije zapravo utemeljena ni na jednoj posebnoj ideologiji. Dakle, privreda je ista ili profit ili kapitalizam, ako hoćete, je isti i za Rusiju, i za Kinu, i za Zapad. Dakle, u tom smislu nema određenih sukobljavanja koja su jako obilježila hladnoratovski prostor ili hladnoratovsko vrijeme, ali da smo iz jedne faze svjetske povijesti koja je 90 temeljito preoblikovana, ali još uvijek ostala sa istim akterima i sa istim institucijama da smo sada počeli izlaziti i da svijet traži ili nažalost ide u jednom drugom ne možda nužno boljem smjeru to se sigurno događa e, i to se već počelo događati neko vrijeme hoćemo li to zvati hladni rat pretpostavljam da nećemo ali e, to je jedna e, druga epoha živimo. Jednom će neki drugi povjesničar ili možda mi, ako budemo dovoljno bili tu, definirati je li to počelo sa Blizancima ili to, je to počelo sa Rusijom na Krimu ili sa rusko-ukrajinskim ratom ili sa još jednom fazom razbuktanog sukoba na Bliskom istoku ili, ili budućim sukobom ako bude išlo ovim pravcem između Sjedinjenih država i Kine, vidjet ćemo, ali dakle to je sasvim sigurno je ovo jedna pre, prelazna faza. Koja bi po vama bila ključna točka ovog što se sad događa, dakle o, ove promjene? A, pa mo, možda je uh, jedan trenutak kad smo nakon hladnog rata i, izašli iz tog unipolarnog svijeta. Već je unipolarna faza u kojoj je manje više bila u vrijeme predsjednika Clintona, uh, gdje su Sjedinjene države uh, uh, na, napustila jednu tu fazu, evo, nemamo jasnog pobjeda, ili nitko nije osim komunizma, kao što su govorili, izgubio u hladnom evo, ratu, idemo raditi jedan drugačiji svijet. Ta faza je već bila nešto drugo. Međutim, znate, rat protiv evo, terora ili situacija da ste udarili na Sjedinjene američke države prvi puta od evo od Pearl Harbora je također promijenila uh, ponašanje uh, dakle, u svijetu. Dakle, bi bio vjerojatno. On bi bio mogući, vršan. ali mislim da je još uvijek prerano. rano. Mm -hmm. Vidjet ćemo što će zapravo prevladati, uh, koji dio svijeta će postati uh, dominantniji, uh, ovoga, jer ako će nam Kina biti važnija u budućem razoblju, a vjerojatno hoće, onda možda uh, početak novoga doba uh, kojeg ćemo svrstavati sa nekim starim grupama, bliskoistočnim ili nekim drugim, možda nije još dovoljno važna odredišna točka. E, gospodine Jakovina, mislite li da je Zapad u tom prevratu, odnosno preslagivanju snaga, da je sve usamljeniji? E, mislim, kad, kad gledamo globalno, neko će zapadna propaganda imala puno veći utjecaj na zemlje koje ne smatramo zapadom. One su sad uglavnom u nekoj kontri prema zapadu. To je vjerojatno posljedica kolonijalnih politika i nepravdi koje su se činile ili se činilo da, da, da ih neko trpi. Uglavnom, zapad je prilično usamljen i kakav bi ishod mogao iz toga izići. Dakle, s jedne strane imate mnogoljudne zemlje Kina, zemlje Brixa, a ovamo imate sjedinjene države, Evropsku uniju koju niko ništa ne pita, dosta teška situacija za Zapad. Da, Zapad kojega smo mi zapravo dio i koji i, i sada zapravo, ja koji sam se dugo vremena bavio nesvrstanima, mogu puno bolje razumjeti što je značilo kada su primjerice Kubanci i Jugoslaviji prigovarali da je to evropska zemlja koja ne može razumjeti zemlje trećega svijeta, pa onda u tom smislu i ne može pretendirati na vodstvo pokretom kojega je de facto za vrijeme hladnog rata jednim dijelom pomogla formirati i vodila. Zapad je, mogu evo plastično to opisati. U sedam mjesecu u Baku, a Azerbajdžan je predsjedavatelj pokreta nesvrstanih još uvijek do siječnja kad to preuzima Uganda, imao sastanak biroa pokreta nesvrstanih zemalja gdje je bilo 86 zemalja članica. Ja pretpostavljam da je jedno od Azerski, to je dakle puno više nego što čini zemlje biroa, koji je jedno uže tijelo koje bi trebalo biti operativnije. Međutim, da je Azerbejdžan iskoristio svoju vodeću ulogu u pokretu da bi pripremio i na neki način stekao još dodatne simpatije za svoje vanjsko-političke projekte koji su slijedili prije nekoliko tjedana u Gorskom Karabahu, što je možda jedna druga priča, ali bilo je zanimljivo da je Azerbejdžan koristio vodeću ulogu u nesvrstanima i nesvrstane, kao što je to često Jugoslavija ili neke druge zemlje znala činiti za vlastite vanjsko-političke interese ili za vlastito mjesto na svjetskoj političkoj sceni i tako dalje. Međutim, od tih 86 zemalja koji su tamo razgovarali, mislim da niti jedna nije u svojim govorima koji nisu dugi spominjala e, ukrajinsku krizu e, primjerice e, svi su govorili o klimatskim promjenama e, i ovisno o tome od kud su pojedine zemlje bile e, bilo da su to zemlje koje su u jugoistočnoj aziji e, e, kao singapur Vjetnam, indonezija e, malezija i tako dalje one su zajednički nastupale sa željom da se kinesko širenje u Južnokineskom moru i gradnja otoka i sve ono što kinezi najavljuju već duže vrijeme osudi na razini nesvrstanih zemalja. Baš kao što su afričke zemlje tome oponirale jer je Kina tamo prisutna na jedan drugačiji način koji je drugčiji nego što su to bile zapadne zemlje, pogotovo do jučerašnje zapadne kolonijalne sile na tome prostoru. Kad pogledate što se u Zapadnoj Africi dogodilo posljednjih nekoliko mjeseci ili godina sa nizom pučeva i sa gubitkom, dramatičnim gubitkom utjecaja Francuske, onda neki od tih problema koji su postojali od 1960-ih kad zemlje stječu neovisnost ili kad zemlje trećeg svijeta stječu neovisnost, su ponovo u prvom planu. Dakle, mnoge od siromašnih zemalja teško će moći zamisliti svoj razvoj, gradnju infrastrukture i tako dalje bez nekih od zapadnih zemalja, pa i svojih dojučerašnjih kolonijalnih gospodara. Međutim, osjećaj kojega, što se sada stavlja u prvi plan, osjećaj da možete možda izabrati Kinu ili neke druge aktere, i da je naročito francuska u ovom smislu zapadne afrike bila apostrofirana kao zemlja koja je uh, uh, inzistirala na obrascima uh, aroganciji uh, uh, neuvažavanju tih vlada to je očito postalo jednako tako važno ili došlo do točke da ste spremni prekinuti odnose i inzistirati na određenim politikama koje potencijalno mogu čak i financijski nauditi umjesto da nastavite sa starim praksama. I tu je, ja bih rekao da to postaje dosta ozbiljno, baš kao što su mnoge od tih zemalja smatrale da rat u Ukrajini i stradanje Ukrajinaca je nešto što oni gledaju u svom području, na svojim u svojim zemljama tako dugi niz desetljeća, bez adekvatne reakcije ili bez slične reakcije i u tom smislu je došlo do Dakle, podjele koja je bila prisutna nezadovoljstva koje je moglo već i ranije biti detektirano, ali je sada u nekim zemljama i to dosta gusto izašlo u prvi plan. I to neće ujedno biti impuls za razvoj tih zemalja. Ali je pokazalo da se nešto što je što je desetljećima funkcioniralo na jedan način dolazi do svoga kraja, a to Kako je će novi svijet. na taj novi svijet odnosno na stvaranje novog svijeta utjecati proširenje BRICS-a. se proširuje za još šest zemalja, zanimljivo da su među njima Iran i Saudijska Arabija u svijetlu ovog, ove eskalacije sukoba su na Bliskom istoku, to je, čini mi se, dosta komplicira situaciju. Što da. vi mislite? Uh, jest. Uh, gledajte, zemlje brics uh, i prije ovoga proširenja su imale neke zajedničke interese, ali puno toga su bili problematični, neusklađeni, suprotstavljeni čak interesi. Oni mogu biti nezadovoljni sa dolarom i ekonomskim poretkom kakav dijelom postojao, možda su neki nezadovoljni da je svijet toliko prekomponirao se, a da su institucije, svjetske organizacije ili svjetske banke i tako dalje, ostale onakve kakve su odgovarale više stanju iz 1945. godine ili možda i nešto ranije, u tom smislu je došlo do preslagivanja. Naravno da je to zvučalo kao velika i bila velika vijest da ste ponudili i Argentini, čiji je do duše jedan od predsjedničkih kandidata rekao da to ne bi možda uh, pristao ako bi on bio izabran ali uh, za iran uh, i saudijsku arabiju uh, je to sigurno uh, važna, uh, važna vijest možda pod uh, jednim dijelom treba gledati kroz činjenicu da je kina koja je sigurno ključna među zemljama BRIC-a uh, jučer sklapala sporazum između ili obnavljala odnose između saudijske arabije i irana bez da je zapravo riješila njihove glavne probleme, ali da je otvorila tu komunikaciju. Dakle, postoji nešto što je Kini zanimljivo, a Kina je najvažnija zemlja u toj skupini država, koje s jedne strane, čak i kad su prozapadne, vide mogućnost diversifikacije ili širega prostora. Neke druge zemlje, kao što je Južnoafrička republika, u tom krugu vide nešto što postoji i kad promatrate zbivanje na afričkom tlu. Dakle, za one lidere Južnoafričke republike koji su do preključer dok je trajao apartheid, bili uh, u zatvorima ili nisu imali uh, pravo građanstva na način na koji imaju sada, uh, Sovjetski savez, što je onda značilo Rusija je djelovala kao zemlja koja ih je podržavala i osjećaju neki osje, ili imaju osjećaj zahvalnosti ili misle da je to usporedivo jednim dijelom sa onim vremenom koje je bilo ranije. Tako da su, da su svi ti povijesni slojevi se ovdje natapaju. Kolonijalni povijesni slojevi, hladnoratovski povijesni slojevi, neriješeni krize. Kao je sve došlo na naplatu? Pa, po, pomalo je uvijek tako u, u, u povijesti. Znate, to je, ako s, samo malo se maknete iz dnevnih zbivanja, onda zapravo vidite da brojne od nepravdi ili brojne od neriješenih pitanja znaju koincidirati da se to može događati i više puta ovog puta nam možda nešto djeluje možda zato što je bliže možda zato što su nam suvremene tehnologije svijet paradoksalno s jedne strane približile učinile da više ne morate čekati da snimak iz neke od zemalja afrike dođe najprije u veliku agenciju na zapadu da bi onda kupovali je možda te iste zemlje tu tamo. Gotovo iz tog trenutka nego može doći sam sa mobitela može doći od privatnoga od bilo koga tko je, tko je tamo stotine takvih snimaka to je promijenilo svijet ono što je paradoksalno da to ne znači da bolje poznajemo svijet iako ga možemo bolje vidjeti ili iz blizine vidjeti. Međutim, bolje upoznavanje svijeta djelovalo je i na milijune onih koji su dešperatni u svojim zemljama, bio to Afganistan ili Pakistan ili bile to afričke zemlje. Sa bliskog istoka upravo tim kanalima stižu zastrašujuće snimke i, i fotografije eskalacije sukoba između Hamasa i Izraela, odnosno Palestine, Izraela, kako hoćete. Što mislite da je bio motiv Hamasa da izvede ovako strašan napad i to u trenutku kad se činilo da, da ovaj stvari malo liježu tamo na Bliskom istoku? Sad, koliko su stvari se smirivale na Bliskom istoku što se tiče ovog konkretnog slučaja, to je to je sve skupa upitno. Mi nismo niti u gazi a bome ni u zapadnoj obali imali jako dugo bilo kakve izbore. Ta dva dijela nisu međusobno komunicirala. U međuvremenu je jedan opći, opći kaos koji od arapskog proljeća zapravo u čitavom arapskom svijetu djeluje ili djelovao je na te režime, je stvorio jednu povoljniju situaciju za postizanje mira Izraela sa svojim arapskim bližim i daljim susjedima ali i mogućnost... Palestini nije odgovaralo odnosno hamasu to nije odgovaralo hamasu sigurno dne. nije odgovaralo hamasu apsolutno nije odgovaralo ali hamasova ideja kad je nastao je bila jako protiv onoga što je po njihovom mišljenju bila ne osobito blaga fatahova politika i ne politika koja je bila cijepljena od i oružanih i terorističkih napada i tako dalje međutim nedostajala je jednim dijelom uh, vjerska komponenta koju je Hamas imao puno više nego što je to imao u načelu sekularni uh, uh, fatak, odnosno palestinci na zapadnoj obali, ali je cijeli svijet postajao uh, više uh, vjerski ili u tom smislu ekstrema uh, uh, obojen nego što je to bio u vrijeme hladnog rata ili posljednjih godina hladnog rata. S druge strane, neke od politika koje su postojale nisu dugo godina donosile rezultate. To je onda imalo reakciju da su neki tražili rješenje u još ekstremnim politikama ili u nekim drugim putevima. Tako da je ono što je čak i u Trumpovo vrijeme izgledalo kao da otvarate nekakvu mogućnost da se neke od arapskih zemalja priznaju ipak realnost. Ja moram reći da kad je Izrael nastao, vrlo brzo kako je Izrael nastao, 50. godina je još, ja sam čitao te američke zapisnike, Tito govorio brojnim od arabskih zemalja, ne, ne možete očekivati da ćete baciti Izrael u more. Da biste bacili Izrael u more, to bi značilo da morate baciti Sjedinjene američke države u more, to se ne može dogoditi trebate prihvatiti uh, ono što je bila realnost na tom terenu i neki od arapskih vođa su čak i tada, uh, još 50. godina, u trenutku kada su uh, uh, sporazumom Ujedinjenih nacija formirane, formirana uh, židovska država, smatrali da je taj problem uh, da se taj problem neće moći riješiti uh, ljutnjom, uh, ratom i tako dalje, jer su, govorimo ovdje o kralju Abdullahu od Jordana, jer je problem ovoga brijega ledenjaka koji vidite samo jedan vrh. Taj vrh je ono što želite tobože riješiti oružanom akcijom. Taj problem je puno dublji i treba na drugačiji način mu pristupiti. No, mi smo desetljećima to gledali pokušaj rješenja oružanim sukobima i teškoćom sporazuma i tako dalje. Međutim, u međuvremenu se sva društva mijenjaju. Izrael je bio postao nikada sigurniji nakon arapskog proljeća, nakon dramatičnog slabljenja Sirije u, u, građanskom ratu. Kaos je u Libanonu gotovo uvijek nakon eksplozije skladišta umjetnih gnojiva je dodatno u brzini razbio tu fragilnu zemlju. Već su ranije sporazumi postignuti s Jordanom i sa Egiptom i onda je Trumpova administracija uspjela pomoći u sklapanju sporazuma sa nizom drugih arapskih, udaljenih arapskih ili muslimanskih zemalja i to je stvorilo ili moglo početi stvarati jednu drugačiju situaciju. Zaoštili su se odnosi unutar Izraela, što nije pomagalo i na vlasti u Izraelu su došli oni koji su bili vrlo tvrdi prema bilo kakvom sporazumu sa palestincima. Međutim, oni nisu većina. E, njih je sve više ali oni nisu bili većina i s druge strane ste imali e, ha, hamas koji je e, vla, vladao u logorskom smislu e, poput sektaškom smislu što zapravo jest jednim malenim prostorom e, između egipta i e, izraela e, što je sada eksplodiralo na jedan gotovo neočekivani način. Je li to, jer je riječ zapravo o suicidalnom potezu, je li riječ bila o akciji koja je trebala prevenirati sklapanje sporazuma sa Saudijskom Arabijom, što je jedna od bila mogućih interpretacija, ili je naprosto bio gest kakvog su, moram reći, palestinci imali u nekim drugim povijesnim epizodama, kao primjerice kad je bila pusinska oluja, i prvi rat protiv Sadama Huseina, gdje su oni kao jedna od rijetkih arapskih skupina stali na stranu Sadama Huseina za razliku, i, i na taj način upropastili zapravo svoj položaj i u Kuvajtu i u mnogim drugim zemljama kao faktor koji je silno nestabilan, koji je aplaudirao onome koje je napao jednu drugu arapsku zemlju. Dakle, među palestincima bi bila povijest odluka koje su završavale dramatično loše po njihove uh, interese. Uh, uh, mimo toga da kažete da su uvjeti u Gazi bez uh, uh, sa tako puno stanovnika i sa uh, vladom kakva je bila Hamas, vrlo teški. Izrael se sad, kad je pod najtežim napadom, zapravo suočio između ostalog i sa jednom realnošću rastućeg antisemitizma barem mi se tako čini pod dojmom slika odnosno pod dojmom politike izraela koja po gazu već dugo drži kao neku vrstu logora u svijetu se čini mi se razbuktala ta to neprijateljstvo prema izraelu a neprijateljstvo prema židovima, odnosno antisemitizam, prisutan je da kako stoljećima tu. Sad ovaj, dakle, zemlja je jako ranjena, Izrael je ranjena zemlja, Izrael je krenuo u osvetu, ruši pojas gaze, ali ono što vidimo na nekakvom međunarodnom medijskom planu jeste da s jedne strane ima podršku, zapadnost odnosno zapadnih Vlada, ali čini mi se da podršku zapadne javnosti nema više onako izraženo kako je možda nekad prije imao. Što se vama čini? Pa um, nisam siguran da je danas ova Vlada u, u Izraelu, odnosno sada će biti koalicijska vlast, ali Vlada uh, predsjednika uh, premijera netanjahua je posljednjih godina imala uh, lošiju prođu nego što je to naravno nakon ovog, ove tragedije u, u južnom onom što se zove južni front u, u izraelu čini mi se da je tu reakcija prva reakcija i reakcija javnosti čak svakako političkih elita bila nedvojbena oko, oko potpore i ona još uvijek traje bez obzira što ćemo mi vjerojatno u, u narednim razdoblju voditi e, raspravu kod toga gdje su ili što znači u skladu kako je rekla njemačka ministrica vanjskih poslova u skladu sa međunarodnim pravom i što to znači ovoga, e, zapravo. E, međutim, antisemitizam koji je e, eruptirao iza e, kojeg ne treba puno da se zapravo e, očito razbukta, e, to možda po, post, postoji kao jedan od velikih problema kad gledamo na čovječanstvo uopće dakle, što, što mi zapra na koji način koje politike povijesti koliko morate biti utopljeni u nešto da, da shvatite da možda neke izjave govore ponašanja ne bi smjeli replicirati dakle da ne biste smjeli na taj način reagirati kao što smo uh, vidjeli uh, u iskazu uh, oduševljenja nekih krugova prema onome što se dogodilo uh, sa Izraelcima. To može biti zabrinjavajuće. Imamo i pozitivnijih uh, primjera da su čak i desni izraelski novinari se ispričali predsjedniku Bajnu kojega su smatrali neprijateljem uh, uh, barem desne uh, Vlade koji je rekao da je sve svoje unuke i djecu uh, vodio u dahau da bi im pokazao što se dogodilo sa židovima i ovim potezom koje je Sjedinja američke države sada povukla. Oni su tek sada rekli, aha, ok, očito je riječ o nekome tko razumije ili tko je bio prijatelj. Biden je za pretpostavit vodio svoje sinove još dok je trajao hladni rat u Dachau, ovaj, logor blizu uh, uh, Minhena, um, da bi ih upoznao. Međutim, ono što, uh, s čim je to povezano, a što primjerice u izvrsno, inače već davno napisano ili davnije napisanoj knjizi post-war, poslje rata Tony Jad uh, govori, dakle vi ste imali takav dramatičan zločin na evropskom tlu i reakciju, neadekvatnu reakciju evropljana koji su spremno, uključujući i kod nas spremno sudjelovali su u onome što je Hitler potaknuo sa industrializiranom industrijom smrti, da se Europski kontinent promijenio, da je Europski kontinent upisao u svoju osobnu kartu što znači biti evropljanin, to iskustvo holokausta, koje je jedan europski narod, ali jer su židovi živjeli posvuda, bili su mjerna jedinica u mnogim zemljama, kakav je do danas, jeli, kakav je položaj židova, otprilike ste mogli zaključiti kako, kako demokratski djeluje neko društvo, da, je, da se Europa od 70. godina, naročito na ovamo, počela prema tome zajednički odnositi, referirati, priznavati ono što se dogodilo i to je postao jedan dio evropskoga identiteta. U svim zemljama, na to su se mogle sve evropske zemlje na neki način referirati i evropski identitet, identitet se u tom smislu modelirao. To je jednim dijelom reakcija ili u pozadini reakcije ovoga što se rekli da je Zapad ili da je Europa uh, na jedan način uh, uh, reagirala jer je imala neposredno iskustvo, imala je i neposrednu odgovornost za ono što se uh, uh, dogodilo. Kako bi gospodine Jakovina znam da, da, da povjesničari imaju dovoljno problema da predvide prošlost a kamoli budućnost kako bi se mogla rasplesti ova kriza u izraelu odnosno što je e, svi se boje eskalacije što je najgore što bi se moglo dogoditi pretpostavljam da je to uključivanje e, drugih strana susjeda da, naj, najgore Eskolu, bi mogao biti veliki veći, rat, da. ako bi se uključio veliki rat. Za sad to možda ne ide tim smjerom, međutim, bivši savjetnik za nacionalnu sigurnost predsjednika Trumpa i bivši ambasador Sjedinjenih država u Ujedinjenim nacijama Bolton, koji je i tada i u mnogim drugim slučajima zagovarao bombardiranje Irana ili napad na uh, Iran, je nedvoj, nedvojbeno povezao uh, ovo što se dogodilo sa iranskim utjecajem. Uh, s druge strane, uh, sigurnosni podaci koji su došli su govorili da su se uh, mule u Iranu iskreno iznenadile sa uh, događajima koje je Hamas uh, ili napadom Hamasa uh, na Izrael međutim on je na to odgovorio jednim komentarom koji je zanimljiv rekao je cia i mosad su propustili predvidjeti rat zašto bismo vjerovali podacima o tome kakva je bila reakcija u teheranu na ove događaje naime sigurnosni propust više izraelskih tajnih službi i unutarnje i, i vojne možda i mosada ali i partnerskih tajnih službi je zaista upozoravajuć ovoga često a pogotovo na ovoj razini običnog obične javnosti se smatra da tajne službe savršeno vide i da imaju najbolje uvide i da se ništa zapravo ne može dogoditi to, to nikada nije bilo tako i evo vjerujte mi ja kao povjesničar najmanje volim taj tip analiza jer tobože sve što vidimo je laža stvarna se povijest događa negdje između i ti neki drugi obični ljudi vrlo problematičnog često obrazovanja tobože bolje vide što se zbiva dakle to najčešće nije tako ali ovdje je došlo do sigurnosnoga udara koji će sasvim sigurno djelovati na političku budućnost predsjednika izraelske vlade natanjahua mislite li jakovina da je reakcija izraela pretjerana kad je u pitanju gaza mislite li da, da bi morali imati A, mislim da to neće biti dobra scena nažalost kad, kad na, na samom početku sam ja rekao da netko kao povjesničar Dakle, vi gledate kako postoji sustav nekakav ili se to bože gradi sustav, međutim, ako se samo malo dalje maknete, mislim, mi smo u 20. stoljeću prošli uh, toliko sustava i toliko uh, ključnih točaka iza kojeg ste mogli reći nikada više ili više se ne smije dogoditi ili iz ovoga nešto moramo naučiti, da uh, ja zapravo ne mogu u tom smislu biti nešto specijalno uh, iznenađen s bilo kojem reakcijom. Vi ovdje imate uh, uh, strah za opstanak zemlje koja je nastala a, kao rezultat jedne enormne drame a, gdje je gdje praktički nestalo a, čitavo stanovništvo u nekim zemljama potpuno Oga i taj a, dak, dakle to je prizma kroz koju svako u izraelu promatra ono što se a, događa S druge strane a, imate a, imate s jedne strane odgovornost i onih koji su a, koji žive na nekom području, bez obzira kako rijetko bili izbori. Dakle, ovdje su neki izbori bili gdje je Hamas pobjedio na izborima. Ali, znate, postoji odgo ja mislim da postoji odgovornost prosječnog uh, građanina. Uh, ona možda ne postoji na razini djece, koja će sasvim sigurno ovdje stradati. Uh, stradala su prije nekoliko dana u Izraelu, sada će stradati u Gazi. Ali postoji određena odgovornost uh, građana koja jednim dijelom dolazi zbog njihove neinformiranosti. Možda i ovog kaprica koji je često u čovjekovoj prirodi prisutniji nego što bi smio uh, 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 biti. Ovoga, ali uh, mi sada zapravo, meni je teško odgovoriti jer pred uh, kopnenu invaziju uh, i pred ovo iseljenje milijun ljudi uh, iz jednog dijela gaze u drugi dio gaze, teško mi je zamisliti kud to može ići sa zatvorenim granicama na svim stranama. Dakle, uh, čini mi se nemogućim iz konteksta svijeta 20. i 21. stoljeća da zamišljamo da će to dovesti do nestanka čitavog tog područja ako da onda je to opet jedan novi, novi stari svijet gdje smo neke stvari gledali kakav je gospodine jakovina odnos rusije prema ovom sukobu rusija je naravno u svom sukobu sa ukrajinom Čini mi se da su od tamo e, dolazile dosta suzdržane reakcije. Prva jača je došla sinoć nakon što je Izrael e, navodno raketirao određene mete u Siriji. E, međutim, Izrael nije, koliko se sjećam, propisao sankcije Rusiji. Odbili su isporučiti raketnu tehnologiju Ukrajini i Rusija ima razloga da ne napada Izrael, međutim s druge strane trenutno jedan od najbližih suradnika, saveznika Rusije je Iran. I tu su Rusi u dosta nezgodnoj situaciji. Kako vi vidite njihov odnos prema ovom? Da, znate, neki američki e, politolozi su e, govorili o toj mjeri kakav je položaj, kakav je ruski režim, možete najbolje vidjeti po načinu na koji je židovska zajednica u Rusiji tretirana bila. U tom smislu Putin nije prolazio loše. Putin je napravio određene korake prema židovima Rusije koji su bili puno velikodušniji nego što su bili mnogi od njegovih prethodnika. Osim toga, u Izraelu postoji velika zajednica onih koji su koji govore ruski jezik, koji su došli, i koji imaju ruske kanale, ruske lječnike i tako dalje, koji su došli i tu vezu vjerojatno se ne može do kraja ignorirati. Konačno, Sovjetski savez je bio druga zemlja koja je priznala Izrael i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je na jednoj razini. Na drugoj razini je da su Rusi, prije toga Sovjetski savez, Imali e, nekada neke važne klijente u arapskom svijetu, ali od 73. četvrte Egipat to više nije, Jemen to e, više nije, e, ostala su zapravo dva bliža klijenta e, i vrijeme hladnog rata su to bili Palestinci e, i Sirija, gdje je od 69. godine e, ruska ratna vojna baza, odnosno sovjetska koja je danas postala ruska i kao što smo vidjeli u građanskom ratu u Siriji bez Rusije nije bilo rješenja, odnosno Rusija je pomogla u rješenju ili opstanku predsjednika Asada na vlasti. Bez Rusije a i bez Irana vjerojatno neće moći biti sveobuhvatnog rješenja krize na bliskom istoku, naprosto zato što su što ako nemate sve onda nećete moći riješiti taj problem jer će ostati otvoreni nezadovoljstvo ili otvorena bojišta ili nesređene prilike koje i dalje će iz sirije ugrožavati izrael primjerice i tako dalje međutim da je ovo skretanje opće skretanje pozornosti prema gazi najmanje koristilo ukrajini u ovom sukobu i da sasvim sigurno nije nešto što smeta uh, Rusiji, bez obzira što mi do, do sad nismo uh, čuli, nitko nije rekao da je Rusija na bilo koji način izravno povezana sa ovim što se dogodilo. To je, to je činjenica, dakle, to je mogla biti okolnost koja, koja Rusiji neće zasmetati. Baš sam... Evropi će možda uh, smetati više, jer će SAD Američka jednim velikim dijelom gledati na ono što se događa na Bliskom istoku. Baš sam htio primijetiti da je najnoviji rat baci u zapečak, ovaj veliki rat Rusije protiv Ukrajine i čini mi se da, da to svakako nije u, u interesu Ukrajinaca. Zanima me kako vidite odgovornost, vidite li odgovornost Zapada za početak rata u Ukrajini. Vladimir Putin je u više navrata govorio da su Sjedinjene američke države zapravo krive jer je narušena ta sigurnosna struktura svijeta. Uvijek se kao e, ti grijesi navodi napad na Irak i navodi se Kosovo. Čini li se vama da, da su te dvije američke odluke e, mogle prouzročiti neki lom u sigurnosnoj strukturi svijeta? Da, ovisno kako to interpretirate. Američki napad na Irak... E pod izgovorom da Irak ima oružje za masovno uništenje nije nije osobito pomogao sjedinjenim američkim državama da to je mnogi američki diplomati prvog, prve kategorije i konačno i po odluci američkih administracija kasnije da se izvuku iz Iraka ostavivši tu zemlju jednim dijelom izloženu šiitskom, a to znači iranskom utjecu, a iranski neprijatelj je najvažniji neprijatelj na tom području, da, to djeluje gotovo paradoksalno. Međutim, znate, često su se povlačile u svjetskoj povijesti potezi koji kad gledate, izgledaju nerealno. Pa onda kažu mnogi da izraelske tajne službe naprosto nisu mogle zamisliti ovakav tip napada iz Gaze na, na Izrael, zato jer ta odluka u konačnici će toliko štetiti strani koja ga je povukla da ona naprosto nema smisla ruski napad na ukrajinu je također u određenom smislu besmislen on je sasvim sigurno za jedno duže vrijeme kakav god bio rezultat ovoga rata pa čak i kad bi taj rat bio uspješan u narednoj fazi za, za, za rusiju on sasvim sigurno neće koristiti ruskom utjecaju ili poboljšati ruski utjecaj jednom velikom dijelu istočne Europe to je konačno bilo povjesničarsko tumačenje da Gorbačov kad se povlače iz istočne Europe, kad napušta istočnu Europu čini to upravo zato jer je intervencija 68 intervencija 56 godine u mađarskoj odnosno čekoslovačkoj djelovala tako negativno na reputaciju Sovjetskog saveza da ponoviti sada sa još u tom trenutku potpuno nedirnutom crvenom armijom prisutnom u Poljskoj, prisutnoj u Njemačkoj i tako dalje, bi bilo naprosto vrlo loše za sovjetske interese. S druge strane, raspad Sovjetskoga imperija je među Rusima ili u toj interpretaciji Rusiju uvuka u ono što je jezgra ruskog prostora. Dakle, kada gledate, a oni su u vrijeme Gorbačova, gledali što se događalo u vrijeme revolucije, odnosno intervencije poslije završetka Prvog svjetskog rata, što je održalo ruski, odnosno kasnije sovjetski prostor. Gradovi i jezgra teritorija, veliki gradovi kao što su bili Petrograd u tom trenutku, Moskva i tako dalje. I kad to očuvate, očuvate tu jezgru, onda je moguće dalje graditi imperij ako je to tako bilo ako je putin procijenio da je sada došlo vrijeme za, za širenje on je neke stvari krivo dakle faktor vremena je s jedne strane krivo izračunao i sasvim sigurno da će trebati više generacija da se odnosi između ukrajinaca i rusa ponovo vrate na razinu koja bi omogućila da jedna manja zemlja živi uz susjedstvo jedne ogromne uh, države kakva će rusija još uvijek jedno vrijeme uh, ili još dugi niz desetljeća unatoč smanjenju stanovništva i tako dalje postojati Mislim, ona, ona je nezaobilazni faktor naročito na euroazijskom uh, prostoru uh, ali ste imali čin koji, koji zaista nije djelovao logično dakle vi niste bili spremni um, mobilizirati milijune ljudi ušli ste u rat protiv zemlje za koju niste bili spremni procijeniti da je sposobna mobilizirati potporu zapada i boriti se uh, jedno vrijeme. Dakle na taj način ste ugrozili vlastite interese, na taj način ste uh, uh, NATO savez za kojega je predsjednik Macron uh, govorio nekoliko godina unatrag, da je uh, zapravo istrošio se, da više nema nikakvu funkciju ste ga učinili važnim što su sve bili ruski strateški, uh, strateške krive procjene. Dakle, djeluje gotovo absurdno da se je to uh, zbilo, ali se očito, očito, promatramo to, očito su ti rezultati uh, uh, ovdje. No, ovaj rat na, uh, u Gazi će sigurno maknuti fokus sa Ukrajinaca uh, i maknuti će jedno oko Sjedinjenih država na Bliski istok. To znači da će veći pritisak pasti na Evropsku uniju. A Evropska unija do sad nije mogla voditi brigu niti o Evropskom jugoistoku na adekvatan način, a kamo li o istoku. Evropska unija je potpuno pala u zapečak. Što se događa? Čini se da u nekakvim globalnim okolnostima ona postaje prilično nevažna u globalnim odnosima. S jedne strane je to očito izbor e, i vodstva i načina na koji Evropska unija e, funkcionira. E, s druge strane, očito neki od procesa e, kohesijskih ili povezivanja nisu stvorili svijesto zajedničkim važnim interesima. Znate, to se govorilo već ranije, puno ranije, kad su promatrani e, bili demografski e, demografska kretanja u, u brojnim zemljama, kad se govorilo o tome da bi proširenje unije ili zapasavanje prostora daleko ili na onom krajnjem rubu europe koji je europski samo za te zemlje kao što su azeri ili gruzija i tako dalje a jako udaljeni od, od evropskog kora da bi zapravo bilo normalno da se ponudi europska perspektiva da se možda moglo reagirati pozitivno i na traženja o pridruženim asocijacijama jednome Maroku koji je to davno govorio i, i slično, naprosto da se Europa pripremi za svijet u kojem će ona sutra dan, a taj sutra dan je danas biti prestara koja će trebati radnu snagu, na tu radnu snagu neće moći naći drugdje nego iz svoga susjedstva i konačno ona je trebala, ako se već toga bojala na drugačiji način biti prisutna u, u sahelu ili prisutna u, u, u africi koja je prirodno orijentiranija na europu nego na druge uh, kontinente međutim te lekcije se naprosto nisu ispunile ili mi to nismo na taj način reagirali gledajte ti ljudi ako u nigeriji ima 200 milijuna ljudi uskoro mislim ti ljudi će dolaziti preko uh, sahare sasvim sigurno uh, u europu nemaju gdje drugdje otići naravno da dolaze i dolazit će i jednim dijelom oni trebaju u europi jer nema druge radne snage dovoljno je pogledati gradilišta po zagrebu kako izgledaju dakle to je, to je naprosto mi, mi želimo te ljude s jedne strane a s druge strane trebamo imati politike kako se ti ljudi mogu učiniti europljanima ne, ne kako ih možemo spriječiti da uđu u Europu. A, a u isto vrijeme možda samo zadnja, zadnji komentar pred izbore u, u Poljskoj, dakle izbori su u Poljskoj petnaestdeset gdje je glavna retorika protiv opozicije da odu u Berlin ili e, dakle Rusija je uopće nesporni neprijatelj, ali s druge strane imate Njemačku kao problem. Zašto u Berlin? Zato što iz Berlina dobivaju zapovjedi kako se e, ponašati i tako da uh, zati, ta razlika uh, ne samo nepripremljena europa na razini brisela nego europa koja unutar sebe očito ima tako različite interese uh, novih i starih članica ili ako hoćete istočne i uh, stare europe istočna europa uh, barem dio istočne europe smo mi manje istaknuti dio toga uh, istočna europa očito se drugačije ponaša od zapadne europe ne samo zato što je bila za vrijeme hladnog rata dio Sovjetskog impere. Očito je, očito razlika između Istoka i Zapada Europe postoji puno dublja i duža. I duža možda čak i od refeudalizacije u, u, u 17. 18. stoljeću naprosto je činjenica koju jedno vrijeme možda nismo vidjeli. Vrlo malo se govori o odgovornosti Putinga, naziva kolektivni zapad, kolektivnog zapada za rat u ukrajini znamo što se događalo sa ukrajinskom demokracijom uz potporu sjedinjenih američkih država čini mi se da je jednako tako ovaj, teško danas govoriti o stradanjima u gazi čini mi se kao da ta, ta medijska mašina više ne dopušta izdvojena mišljenja niti dopušta da se problem pogleda široko s jedne i s druge strane vi danas ste naprosto gurani u nekakve navijačke redove vi ne, više se, kao da se ne tolerira nekakav široki pogled na problem da jel možete biti optuženi da ste zauzeli sa ili da želite relativizirati ili da ne želite uh, vidjeti mislim uh, ja doduše mislim da u, u i jednom i drugom ovim, ovom uh, sukobu vi zapravo možete ovoga reći ali da se to ne bi dogodilo, pa rekli su i Putinu za vrijeme, za sjed, odnosno Rusiji za vrijeme zasjedanja Ujedinjenih nacija, sada uh, uh, samo jedna strana može zaustaviti taj su, ili samo jedna strana odmah može zaustaviti taj uh, sukob. Tako da ja mislim da uh, da, postoje različite odgovornosti, vjerojatno su potezi mogli biti uh, bolji uh, još davno, u trenutku kada su Sjedinjene države uh, snažno pomogle i na taj način se umiješale unutarnje odnose Rusije da Jelcin pobjedi u drugome mandatu i tako dalje. Dakle, bilo je raznih e, poteza koji su e, mogli trasirati neke od problematičnih razvoja e, kasnije, ali e, mi danas imamo svijet koji je gdje su e, lideri poput Putina, lideri poput e, već dugogodišnjeg predsjednika Turske, lideri koji su populisti i koji zapravo preziru model demokratski koji je vrlo problematičan i usmjeren na izborne cikluse, ali dakle taj model se razbio, taj model očito u jednom dijelu svijeta ne funkcionira ili je jako zlorabljen na način na koji to vidimo možda u našoj susjednoj Mađarskoj više nego u jednoj drugoj evropskoj zemlji. Jedino je šteta što je Hrvatska tako dugo tako zdušno podržavala taj model. I sad samo još da zadovoljimo apetite naših onih naših gledatelja gledateljica koji ne vole zavirivati dalje od svoje granice, recimo samo za kraj kako očekujete da će se ovo preslagivanje na svjetskoj sceni odnosno nova epoha povijesti kako ste nazvali odraziti na Hrvatsku, na Srbiju, na Bosnu i Hercegovinu mi tu imamo svoje probleme i još uvijek je jedna ozbiljnija iskra dovoljna da, da zapali cijelu regiju. Kako vi vidite našu situaciju trenutno? Da, neki od kolega s kojima sam nedavno bio na skupu iz Bosne i Hercegovine govore da je ukupan broj stanovnika Bosne i Hercegovine sljedeći. Oko 250.000 Hrvata, 600.000 Srba i milijun i po bošnjaka. Ukoliko bi to bili brojevi, oni bi bili bliži onome što je jedan zapadni diplomat nedavno rekao, da ako se ništa ne dogodi u Bosni i Hercegovini, do 2050. godine će biti milijun i po ljudi, staraca i političara na prostoru Bosne i Hercegovine. To znači da će nama demografija riješiti neke od naših problema, pa možda i ratna zbivanja. Uh, ja mislim da je uh, Zapad, uh, koji je, ili Evropska unija ovdje, koja je najodgovornija, uh, nije znala riješiti ili pristupiti pitanju ovoga Crne Gore. Dakle, mi u Crnoj Gori sada, nakon svih ovih kriza, privremene vlade i tako dalje, vjerojatno nećemo dobiti uh, uh, sjajne uh, i nekorumpirane uh, političare koji će biti prozapadni, uh, ali ćemo dobiti takve koji će biti puno više proruski što je pitanje opće koncepta i modela, ali da se treba vlast mijenjati, vlast se treba mijenjati na bolje, rekao bih, to bi bilo dosta važno. Ovaj. Međutim, za sve ove zemlje, u Bosni i Hercegovini, u Crnu Goru i tako dalje, trebalo bi računati ili trebalo bi govoriti o konceptu konsolidacije Evropske unije. Dakle, mi sada raspravljamo o ulasku u, u, Ukrajine u nekakvoj perspektivi. Ukrajina ima po zadnjim procjenama oko 32 milijuna stanovnika, možda manje, ali 30 milijuna stanovnika. Ove sve zemlje Evropskog jugoistoka koje su Hrvatskoj susjede imaju manje od pola ili oko pola toga stanovništva. Dakle, ako Evropska unija razmišlja i vjerojatno je razina korupcije kod nas manja nego što to može biti u Ukrajini, pogotovo u ratnoj e, Ukrajini. Dakle, e, koliko god to nije velika utjeha ovoga. Međutim, ako se Evropska unija misli e, konsolidirati, onda bi ovo trebao biti put. Međutim, to nije dovoljno da se sutra dan pojavi neka sposobnija Evropska vlast. Mi moramo imati režime ili vlade na ovom teritoriju i stanovništvo koje će biti spremno prihvatiti, jer zapravo, znate, nažalost, Evropska unija može biti ovdje kritizirana zbog neadekvatnih reakcija, zbog nejasnoća, možda još ima novca, nešto što... Ali koji druge, koje su druge opcije? Koje su druge opcije onim zemljama koje će reći radije bismo sa Rusijom ili radije bismo s Kinom. Dakle, to su još uvijek nerealne ili što se tiče Kine ili naprosto nemoguće opcije. Dakle, trebalo bi probati pronaći najlogičniji put kroz Europu jer čini mi se da ona može onda riješiti sa srpskim i bosanskim ulaskom i hrvatskom već u Europskoj uniji pitanje Bosne i Hercegovina na lakši način, pa i neka druga granična pitanja kao što je pitanje Kosova međutim mi smo jako dale, svugdje smo se tu odmaknuli i u ovakvom kaotičnoj situaciji teško je zamisliti da će biti konkretniji potezi za, za ulazak a stanovništvo ne djeluje ne više dovoljno zainteresirano već djeluje rezignirano a duga rezignacija i dugo nerješavanje problema stvara često zapaljivu a u najmanju ruku besperspektivnu situaciju kao posljednje pitanje, samo bih vam, vas molio da mi kratko odgovorite nešto vezano s Sjedinjene na američke države, to je vaša subspecializacija. Čini se da će na izborima se opet pojaviti dva stara kandidata, barem je to u ovom trenutku najizglednije Biden i, i Trump. Trumpova politika je potpuno drugačija od Bidenove i svjetska i politika u, unutarnja. Uh, može li eventualni Trumpov izbor dovesti do nekakvih monumentalnih preokreta u svjetskoj politici? Ja nažalost mislim da da. I to čak ne mora se dogoditi ništa, ni, ni jedan drugačiji puno potez nego one koje je on vodio do tada, da je Ameriku izvukao iz klimatskog sporazuma što je pitanje svih pitanja čovječanstva i opstanka čovječanstva, Uh, udarac na multilateralizam i tako dalje, nego naprosto ako se taj model uh, mogućeg uh, laganja ili uvjeravanja da je bijelo, crno i, i, i obrnuto uh, uvede u svjetsku politiku sa najvišega mjesta. Ako taj grubi tip rasprave postane uh, dominantan ili potpuno legaliziran u, u svjetskim odnosima, onda mislim da imamo uh, problem. Ja sam ovdje spomenuo ambasadora Boltona. Bolton je bio ambasador u Ujedinjenim nacijama koji je rekao da srušite topovima 20 katova Ujedinjenih nacija, ne bi se u svijetu promijenilo ništa. To je, to je možda u određenom smislu uh, jedna od brojnih kritika u nacija, ali mi nemamo drugu multilateralnu uh, organizaciju. Unilateralni svijet, gdje, odnosno svijet gdje će svaka zemlja gledati na sebe na jedan srednjovjekovni način, a posebno Sjedinjene države znači uh, uh, puno više smrti i puno više krvi što je najlošije za male zemlje uh, dragi gledatelji i gledateljice hvala vam na pažnji bio je ovo gospodin tvrtko jakovina naš povjesničar stručnjak za 20. vijek i stručnjak za vanjsku politiku vi ste baš ovaj uh, specijalizirali se u tom smislu već dugo dugo radite bili ste i savjetnik predsjednika josipovića hvala vam na ovom Hvala vam što ste nam malo pojasnili što se događa trenutno u svijetu. E, dragi gledatelji i gledateljice, pratite nas na, dru, na društvenim mrežama, Instagramu, Facebooku i TikToku. Pratite naše duže sadržaje. Hvala vam najljepša. Još jednom vama također, Prtko, Hvala, ne, nadam se da ćemo se ponovo sresti u nekim, s nekim boljim temama i nekim ljepšim okolnostima Moje teme nisu uvijek najljepše tema <laughs> 20. vijek <laughs>